O tome će biti puno razgovora i očekujem i od vas da nam postavite pitanja kako to želimo postići. Kolega je prije par dana u utorak postavio neka vrlo konkretna pitanja koja su se ticala financiranja toga. To smo govorili, naravno odgovorit ćemo i na daljnja. Ali to je put kojim bi po nama trebale sve političke stranke, ne samo SDP ići. Predstaviti građanima ono za što se zalažemo, ono što od nas možete očekivati. Jer politika nije samo sukob, politika je i dijalog. Dijalog idejama, vizijama, kako da naše društvo učinimo bolje. Kako da naša Hrvatska bude bolja za njene građane. I ja želim da napokon jednog dana dođemo do izbora na kojima će građani odlučivati ne protiv nečega, nego za. Za onu opciju koju smatraju da je za naše društvo, za našu državu bolja. I u prilog tome, do sada smo izašli sa dvije politike. Jedna koja se odnosi na teritorijalni ustroj, koja je u mnogome osnova. Jer zdravstvenu politiku bez reforme teritorijalnog ustroja Republike Hrvatske naprosto ne možete voditi. Jer naše županije u ovom trenutku, u ovom obliku, upitno je koliko su u stanju provoditi sve one zadaće koje su nam stavljene. Jedna su ljudi, a druga stvar su politika. Ideje. Bez politika i ideja, politička stranka ostaje samo prazna ljuština. I zato mi je izuzetno drago da smo na današnjoj sjednici glavnog odbora raspravljali u pravilu i uglavnom i najviše o našim idejama. Idejama za jedno područje koje je izuzetno bitno, a to je pitanje zdravstva. Na prvi pogled, danas je zdravstvo u fokusu zbog pandemije. Ali kao što je i Marija rekla i kao što svi znamo, uvjereni smo, nadamo se, pandemija će proći. Ali problemi i stanje koje je u našem zdravstvu postojalo i prije pandemije ostaje. Dapače, kolege liječnici nam govore o pandemiji poslije pandemije, pandemiji drugih bolesti, ne nužno zaraznih, kroničnih, koje su se u ovom stanju samo pogoršale. Dijabetes, kardiovaskularne bolesti, rak. Ljudi se od njih nisu mogli liječiti. I zato mi u SDP-u želimo da naš zdravstveni sustav, taj izlazak iz pandemije, dočeka što je moguće spremniji. Zbog problema s leđima koji su bili vrlo, vrlo lako otklonjivi u trenutku kada su počeli će eskalirati. Dakle, privatno zdravstvo i odluka da ideš na pregled kod liječnika koji radi u privatnom sustavu mora biti odluka. A to možemo postići samo na jedan način. Jačanjem javnog zdravstvenog sustava. Osiguranjem da taj javni zdravstveni sustav funkcionira. Osiguranjem da naše bolnice budu bolje. Osiguranjem da se smanje liste čekanja. Na taj način, odlazak kod privatnika postaje stvar isključivo i jedino odluke pojedinca, a ne stvar nužde, zato što ne možeš čekati da dođeš na red u bolnici.